dalim šansu da možda i oni idu u drugi krug. Vaš promidžbeni poruka, cijeli gledatelji, pa ćemo se vratiti, još jedan se počutiti. Konzumu posebna ponuda 17. i 21. lipnja. Kratno skritkalice i svo pivo u limenci po 20% nižim cijenama. Konzum, isplati se. Kad igra Hrvatska, svi smo kao jedan. Navijajmo za Hrvatsku u Smađetu 1 i najbolju mrežu. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Kada je vrijeme za kredit, prvo dođete u PBZ, provjerite posebnu ponudu PBZ stambenih kredita u kunama. Neki sportovi su emotivniji od drugih. Poludite za nogometom uz VIP. INA i KIA vode vas do vrijednih nagrada. Od 21. svibnja do 10. srpnja potrošite minimalno 200 kuna na INI i osvojite potpuno novi KIA Sportage. Pošaljite SMS ključno riječi INA brojem računa i osobnim podacima na 60023. INA, probudi navijača u sebi. Ne mogu reći ništa drugo. Nego da smo Hrvati. Raspoloženi Češi nazdravljaju, vesele se sa svojim navijačima. Naši su se pokupili nakon jednog blagog naklona samo onom poštenom, iskrenom dijelu koji ih je došao podržati, uživati u njihovom nogometu ovdje i otišli silno razočarani prema slačionici. Imali su sve i gotovo su sve prokockali. Još uvijek smo narod.